izuzetno mi je drago da mogu biti domaćin večere s porukom. Večera s porukom koja se uglavnom organizira u Zagrebu, ali evo prvi put van Zagreba i baš u Varaždinskoj županiji. Siguran sam sav ovaj prihod koji će danas biti prikupljen da će biti jako, jako koristan. Jako sam ponosan na naše građane da su se javili u ovako velikom broju i da smo uspjeli prvi puta prodati sve karte za ovu večer. Želim večeri s porukom da u sljedećim akcijama isto budete tako uspješni, da i u drugim županijama sa županima, načelnicima, gradonačelnicima prikupite čim više sredstava. A mojoj djeci koja će dobiti sredstva želim da je stvarno iskoriste na najbolji mogući način. Vrlo mi je drago da se evo Varaždinci, odnosno građani Varaždinske županije odazvali ove večeri. Vrlo brzo su karte bile rasprodane, to znači da smo emotivno osjetljivi i da želimo pomoći u zakladi Vitra da skupi što više novaca, da možemo pomoći bolesnoj djeci ili sagraditi dječje igrališta u ruralnim dijelovima naše županije. Interes je jako veliki, to se vidjelo iz brze prodaje karata, ali jer su i nas građani pitali, recimo u gradu Varaždinskim Toplicama, gdje mogu karte kupiti i više karata nije bilo. Drago mi je da mogu dolaziti u Varaždinsku županiju, naročito večeras na Varaždin bregu, u ovu lijepu manifestaciju Večera s porukom. Ideja projekta je charity, ima na svakom koraku, ali ova ideja mislim da je posebno dobra jer prvo izdvaja se od ovih ostalog mora svih ostalih dobrotvornih akcija, jer ljudi se s jedne strane druže, a opet Večera s porukom, sama riječ kaže, znači posljedično, uzročno posljedično djelo je pozitivno na kraju cijele priče. Pa prije svega zahvalio bi se županu Predragu Štromaru koji je pozvao me na ovu večeru skupa sa Sunčicom. Mi smo inače investitori ovdje u županiji, razvijamo jedan projekt gradnje geotermalne elektrane. Jako mi je lijepa ova poruka zato što je rastegnuta kroz cijelu godinu i kroz razne gradove i županije i pozdravljam to i iz tog razloga smo se i pojavili ovdje i nadam se da ćete uspjeti u tome i pozdravljam i nadam se da ćemo našim doprinosom pomoći i u drugim večerima tokom cijele godine, ne samo ove. Ideja je više nego za pohvalu. Zaista ne znam gdje joj je kraj, ali vrlo je plemenita, vrlo je dobro organizirana, vrlo profesionalna. To su večer, evo ja sam sada već na trećoj, u kojoj iz svake nosim neku novu energiju, neku novu poruku i neko novo zadovoljstvo. Znate što, jako sam oduševljena time, inače ja sam poznata humanitarka i jako puno pomažemo od sportskih klubova, od crkvenih, bolesnih, siromašnih, svaki, ali i upravo tako vrlo se rado odazivam takvim akcijama. Zaista je to pozitivno, naročito kad su naši najmlađi u pitanje i kad su bolesni i kojima je pomoć najpotrebnija. To u svakom slučaju mislim da ne bi trebalo biti čovjeka koji se ne bi odazvao takvoj humanitarnoj akciji. Jer to je najbitnije, sudjelovati koliko god, kako god. Mislim da nije bitna cijena, ali mislim i to da mi ne možemo biti sami, nego upravo dati nekome kome je pomoć potrebna. Jer evo ja kao poduzetnica imam dovoljno, ali trebam dati nekome kome je potrebno. A to bi i cijela Hrvatska i to tako. Ali znate što, ja mislim da smo mi u Hrvatskoj poznati po tome. Ako su neke akcije ili nešto uvijek se rado svi odazovemo. I to je zaista za jednu veliku pohvalu.